Može, sazvali smo ovu konferenciju kao što ste vidjeli zbog situacije u općoj bolnici Zadar gdje je dvoje doktora uhapšeno. Mi smo upozoravali na nezakonitosti na očnom odjelu i napokon ta istraga je privedena kraju. Ja se zahvaljujem djelatnicima Policijske uprave Zadarske koji su tu istragu odradili profesionalno. Također zahvaljujem se i djelatnicima opće bolnice Zadar koji su u toj istrazi dali svoje iskaze i predočili materijalne dokaze što je rezultiralo znači hapšenjima i što će rezultirati optužnicom. Međutim, javna je tajna što se događalo na očnom odjelu Zadar, znao je cijeli grad Zadar. Znao je i doktor Čulina koji je o tome obaviješten od mene kao županijskog vijećnika s predočenim dokazima i nije poduzimao ništa. Znači da su ti doktori to radili pod zaštitom. Doktor Čulina se do dana današnjeg nije očitovao u ovom slučaju, ne javlja se novinarima i nakon ove konferencije za medije ja ću ga pozvati da siđe dole i da se vama očituje o svemu ovom. I mi smo sad dospjeli u jednu šizofrenu situaciju da je navodno, kako imamo čuti od zamjenika ravnatelja doktora Jovića, doktorica puštena i da ona radi. Nevjerovatno. Znači u svakoj drugoj javnoj ustanovi tu bi išla suspenzija do završetka postupka. Što to znači? Ja ne razumijem i tražit ću sad od doktora Čurine da nam objasni što to znači da će ona raditi u bolnici i da će i dalje raditi privatno. Ja moram reći da navedena doktorica, znači ja sam taj slučaj prijavio polovicom prošle godine i govorio sam o tome na županijskoj skupštini nekoliko puta. Nakon toga prije jedno 7-8 mjeseci se učlanila u HDZ. Pa smo mogli vidjeti u medijima ugledna zadarska doktorica na skupu HDZ-a. Valjda je tu očekivala nekakvu zaštitu i mi vidimo da osim što uživala zaštitu prije, da uživa zaštitu i sad. Jer potpuno je nenormalno da ona tamo sad nešto radi. Znači, a doktor Čulina se ponaša autistično, ne želi davati nikakve izjave kao i uvijek do sada. On očigledno ne odgovara javnosti, a produžena ruka javnosti smo mi, županijski i gradski vijećnici. Dakle, on je meni čak odbio odgovarati na pitanja da mi da spisak ko to sve iz opće bolnice Zadar radi u privatnoj praksi. Znači, mi kao produžena ruka javnosti to imamo pravo pitati i to imamo pravo znati. Jer ovo je javni servis i mi trebamo znati gdje svaki doktor radi van onoga što radi u bolnici i koliko radi. I o tome javnost treba biti obaviještena. Tu se sve nešto skriva, tu se pokušavaju prikriti stvari. Ja sam jučer poslao doktoru Čulini jasnu poruku da očekuje njegovu ostavku do 10 sati ujutro. Ne da je on nije dao, nego on i dalje radi na prikrivanju pravog stanja u bolnici. Očigledno s tom svojom linijom manjeg otpora on smatra da samo treba odgovarati Kalmetu i Longinu i nikom više. Znači, ponaša se oportunistički jer od tih ljudi ovisi njegov položaj. Tako on valjda smatra, iako ja smatram da ne ovisi. Zato jer on ima dovoljno veliku popularnost, međutim s ovim potezima što je napravio mislim da bi njegova karijera trebala biti gotova. Znači, on sluša političke centre moći, a uopće ne reagira na dokaze i cijelo vrijeme prikriva pravo stanje stvari. Tako sam na županijskoj skupštini problematizirao i pitanje glavne sestre i također se Čulina plavio blesav i nije mi htio ništa odgovoriti. Prema tome, evo sad vidimo da je tamo, sad ćemo ići do njega, pa ćemo nastaviti konferenciju za medije. Samo malo.